Ja vam O, da, to sam ja. U trenutku kad sam upravo sletio na aerodrom u selu, nosim u ruksaku 10 kila oprame i snimam se foldom jer moram odmah taj osjećaj prenijeti svojima. Ok, mogao sam snimiti onaj neki u specijalni sa pakiranjem i sa svima, ali on, rejano, kog boli Došao sam u Koreju vidjeti nove Samsungove uređaje. To mi je tako drago, e, ne mogu vam reći. Koreja! se je prepasimati. Još uvijek ne mogu vjerovati da ja kao ja mali youtuber iz Zagrebačke Dubrave idem na predstavljanje par najvažnijih uređaja jedne od najvećih tehnoloških firmi na svijetu. Istina, ima nas tu par stotina iz cijelog svijeta, ali iz Hrvatske samo nas četiri, od kojih Toni i ja jedini imamo za YouTube i to nije, ipak toni srca ti, gospodin sa stoka, pratitelja koji toliko vole YouTube da montiram vide čučići u zračnoj luci u Zagrebu. Dok ja u istom trenutku imam dva videa u draftu u YouTubeu i nisam ih objavio jer ne znam složi dobar thumbnail. Letimo prvo za Istanbul i premda je taj let svega dva sata, a ona idući oko deset sati, avionski smještaj je pa vrlo sličan. Za većinu imate dovoljno mjesta za noge, ne nužno i za mene, osim ako nisam u extra leg -um, kao na tom kratkom letu. Ali sam let s Turcima je vrhavio ponude. U startu odmah dobivate meni možete birati hoćete li halal vege ili halal mesinu za ručak. nadi se za svakog po nešto, a i bome što se avionske hrane tiče, ovo je brh što možete očekivati u klasi za sirotnju. Neki to još zovu ekonomskom klasom, jer se tamo oni u prvim redovima znaju gosti i biftecima, barem tako kažu. Svejedno, neće ni on doći na destinaciju prije nas. Dobijete vi i jastuk i dekicu, ali i papuče, koje mogu nazvati svi s nogama od 41 do 42 odoka, masku za spavanje, pa čak i četkicu za zube i pastu i čarape. Sve to slobodno uzmite sa sobom doma ako hoćete, jer i onako to se baci na kraju leta. Dobijete i slušalice i stvarno širok izbor filmova, serija, TV programa, pa čak i onog što je nedavno tek bilo u kinu. Potpuno besplatno i to na svakom sicu. Sina imate i IMDB, ocjenu pokraj filma i serije, tako da znate odmah da li film valja ili ne valja. A ako hoćete, možete platiti za Wi-Fi u avionu, tako da se dopkate na Whatsappu tijekom leta. A po slijetanju u Seul, pazi ovo, Čuko traži keksiće po torbama. <laughs> Zbog njega sam skoro propustio pokupiti svoj kofer. A čim sam izašao van, šok na šok. Seul, mislite, to je stvarno nešto potpuno drugčije od svega gdje sam bio. A bio sam stvarno svuda. Prvo što odmah vidite su auti kakve aute voze. Nema tu pretjeranog luksuza. Nije to kao kod nas di, ne znam, kogod ima malo više para, odmah digne kredit i kupi pretjerano skup auto. Već si voze neku, ajmo reći, srednju klasu. Najbolje Hyundai je, ili Kia. Logično, korejski auto većinom. Ali nisu to Hyundai i kakve mi viđamo. I valjda je 95% njih crno ili bijelo da se ne ističu previše. Ostao sam stvarno fasciniran. Inače, po cijelom selu prava je rijetkost vidjeti auto koji je stariji od pet godina autobusi unutra su nakiđeni kao kad uđeš kod neke bake stare u kuću pa to stolnjačići preko televizora na prozorima ukrasne zavjese zavije se miđe pa došao unuk i složio led rasje tu babi da ima ono nek se svijetli mislim ja sam mislim da je to samo prvi takav autobus u kojem smo bili ali kasnije sam shvatio svi takvi jer se i oni čude kad dođu kod nas pa kažu ono kao i ovakli, kako su ovi ljeni ništa ne ukrašavaju autobuse konačno kad smo došli do hotela pre problemi jer kod njih ne radi google pay a bome niti pbz viza kartice srećom imao sam revolut black koji izlizao momački scenarij, ali je funkcionirao pa sam ostao spašen. Samsung je sve platio, stvarno. Mi smo samo neke gušte plaćali, tipa brusnicu u dva ujutro ili kafućinu u slobodno vrijeme. Idu dalje iznenađenja s hranom jer je, naravno, i ona drugčija. Ali tu je peco koji se već par dana upoznavao s gradom sa svojom čerkom koja obožava Seoul i Koreju i onda smo osaznali da možemo tražiti vilicu, recimo mi da nećemo morati rukama jesti. Rado bih vam pisao što je točno na meniju bilo svaki put, ali mislim da bi da govori više od tisuću riječi, jer ja riječi nemam za ovo. I imate još jednu zanimljivost s restoranima koju baš nisam viđao kod nas, a ta je da se kuha za svakim stolom znači tamo gdje sjedite, tu vam je neka indukcija, roštilj, šta god. I onda vam dođe doslovno konobar koji je u jednoj kuhari i onda kuha za vašim stolom. A vodič, gdje god nas je odveo, mislim odveo nas je po tim restoranima, je inače dečko iz mog kvarta koji živi u selu već 20 godina. Mislim, što se samog okusa hrane tiče, ja, ok, definitivno se nisam navikao na nju, možda bi se navikao s vremenom, ali šta ja znam, ta prekuhana riža i dosta tih biljnih nekih raznih okusa, ok, meni je to možda malo sve bilo nekako bljutavo, ali neki kažu da je mi je baš super, et, tako da, et, ne znam, kimči i te neke slične namirnice su im glavni sastojci za svaku hranu valjda. No nam ne mogu reći, stvarno dobra, sve pet, jedno što je neobično što je režu škarama, jer noževa nije bilo ni u jednom restoranu. Okej, okay, što i neću dijeliti sve jedu štapićima. Smiješta je, evo ovako vizualno bio stvarno jako dobar, kao što možete vidjeti. Nije sad to spektakl i da nisam nikad vidio bolje, ali na nivou, nema šta. Ono što je zanimljivo su dvije stvari koje, naravno da nisam snimio, ali Služite sad, ovo ćete. Prvo novece školki, školjki imate gumbiće razne za pranje guze. Daska je grijana. Ne bih sad baš recenziju radio toga, iako sam sigurno da bi bilo zainteresiranih, nije bitno. A druga su neobični gosti dobrodošljice. Čim uđete u sobu, dva pingvina od mažica i za čaj. Ne znam koliko vidite, ali taj ormar s rešetkama, taj tamnijan dio, cijeli valja metar kvadratni otvara, je klima uređaj. Odnese koliko puše, čak i na najslabije. A pojačate li ga do 22,5 stupnja, jer je u startu bio valjda na 19, prebacuje se iz režima hlađenja na grijanje, a to ne želite nikako, jer grijanje može dobiti u roku dvije minuta nakon što isključite klimu. U cijelom hotelu je, pa, tj, a mora da nije baš za one slabijeg srca. I tako ja zaspem konačno oko ponoći negdje, jer kod nas je u to vrijeme bilo pet popodne, pa nije baš bilo lako ni zaspati, i ujutro se probudim u osam. Rekoh, ajde još minuću, nije možda ni minut prošlo, zvoni mobitel, zove Marijana, žena puno strpljenja, stvarno duša od žene. Alo, mislav, di si? Rekao, u sobi malo neobičan poziv, ne znam šta bih rekao ovako, ujutro <laughs> ono di bi bio, ali ajde, rekao, ljubazan ću biti. Kaže, pa u devet i po je dogovor, svi u lobiju, rekao, dobro, doću, nije problem. Je, kaže, ali sad je 15 do Ok, tako sam ja zaspao na predstavljanje novog folda i flipa. Ono što je zapravo najbitnije u cijeloj toj priči bilo što sam ja zaspao je to što nisam zaspao najviše, tako da je Krunu zaspao više od mene, to znači da smo zapravo svi Krunu čekali, a ne mene. Pobjeda. I tako, naravno, kad dokasniš, onda jedva stigneš sve snimiti trčeći, ali no, ono što je meni bilo bitno u toj priči je da sam ja uspio pomoći peci da snimi on svoje prve dojmove, jer to je čovjek koji sjedne ispred kamere i sve kaže odmah u kameru. A ne, ja tako rano ujutro izlam kao da me vlak gazio cijelu večer, a glas iz bunara, ono, mi se oporovi tek valjda oko devet na večer, kad mi se otvori i dizan za brusnicu, ali to doba recimo 9 na večer u Koreji baš i nije poželjno za brustu zato što je imate samo po bircevima ili recimo jedno što vam još radi je 7-Eleven, kako ja od milja zovem 7-Up. Ali dobro, ajde, vratimo se malo na taj foldić da vam malo kažem i o njemu koji je pametno, pošto ga koristim sad već nekih desetak, petnaest dana, ali nisam što pripremio recenziju jer sam hodio po Siciliji. Flip je ove godine definitivno važniji za Samsung, jer realno Flip ima baš dobar zamah povećali su vanjski zaslon koji su smudro mudro odabranom pozdinom stavili da izgleda kao da prekriva i kamere, ali ne prekriva. Snapdragon 8 Gen 2 je u njemu i to je zapravo ono najbitnije po meni, uz tu veću zaslonsku površinu na prednjoj strani i to što se sami tim možete selfirati, ne bolje nego na velikoj većini drugih smartfona. Ukratko, nešto veća baterija, zapravo ne, ne, ovo, Pardon, nije krivo, e, nije veća baterija. Ali to što ima taj procesor znači da mu autonomija trebala biti osim bolje nego prošle godine. A da ne pričam koliko bolja nego prije dvije do tri godine doduše s tim već vanjskim zaslovom možda i malo više baterije troši, ali dobro, aj nije bitno, opet, kako stvari stoje, čini se da je to uređaj za preporuku. A vidit ćemo kad dođe recenzija za to. I da, ono što je mene, amo reći, malo fasciniralo je što ima ove neke super fora dodatke, pazi Pikachua kao držač, ili ove pozdine koje se nekako magnetno zaklje, i onda kad se one zaklje na stražni taj dio, onda vam se i wallpaper promijeni, pa tako imate neku novu pozdinu, ma je fora. Naravno, da je preklop isto tako bolje rješen kao i na Foldu, ali dobro, o tome ćemo već neki drugi put. Nego Fold 5, ima li razlika odnosno na četvorku ili nema? A ovako, koristim paralelno Fold 4 i Fold 5 na Siciliji, da duše lažem, koristim samo Fold 5, a s četvorke sam puštao muziku u apartmanu. I nenetko bi se zeznuo i uzeo krivi uređaj sa stola, što je očekivan jer su gotovo isti. Što više, napalo me njih šestero na predstavljanju zbog toga, ali o tome ćemo malo kasnije. Rekao bi da je Fold 5 profinjeniji. Ljepše leži u ruci, nema govora, ali nisu sad to sam ne znam kako velike razlike. Gle, vrhunski je, to je, nije sporno. I najveća razlika po meni je u procesoru i autonomiji. Ali o tome ćemo u jednom zasebnom videu, odnosno recenziji koja stiže uskoro. Nego, nazad do Seula, za sad. Nalazimo se u prijestavnici Republike Koreje, koju više poznajemo pod imenom Južna Koreja. I točnije nalazimo se u gradskom predjelu Gangnam, to na korejskom jeziku znači juhna od rijeke. I nalazimo se u jednom od buddhističkih svetih mjesta. Gdje pljuvamo dušu na stepenicama na 30 nekakva stupnjeva i 130 postotne vlazi. Opa, Gangnam style! Selski Beverly Hills, kako oni to zovu. Ali i najveći shopping centar u vazi u kojeg se direktno vozilo iz našeg hotela. Zapravo, taj shopping centar je podzemni i ispod cijelog tog naselja enormno je velik. Toliko da sam jedno jutro otišao prošetati kao uzeti u kaficu usput. 40 minuta poslije sam jedva našao izlaz. Evo, A unutar shopping centra imate i ogromnu biblioteku u kojoj ljudi sjedi i čitaju knjige, časopise, šta god. Sve je besplatno koliko sam shvatio, imate i stotine restorana, valjda kafića, većina u američkom stilu, ono Starbucks kao i to. A, ali dobro, ima čak i onih sa dobrom kavom. Ono što je malo specifično za Seul je što nema, ajmo reći, neku povijest. Ono, sa starim hramovima, građevinama i tako. Time reći. Postali smo mi sad neke hramove koji su u najmanju ruku fascinantni, ono, ali nije sad to neki spektakl. Evo, ne znam, možda sam očekivao malo više od povijesti, no njihov turizam se očito bazira većinom na kozmetici koja je tamo ultra jeftina. Baš ono, dva do tri puta jeftinije nego što je kod nas. E, imate i ove semafore koji su na podu, ok, mislim i naši su na podu, nego ovi su u pod, svjetla su u podu, vidite valjda. Ok, možda sam ja previše fasciniran su ima, ali ono kao dok čitaš na mobitelu nešto kada vidiš i dole semafor, mislim svjetlo koje je na semaforu Ok, svaćate. Posljedno smo i tu neku poznatu ulicu, iako nismo baš hvatili da se nalazimo u njoj, jer nije po pa meni ništa posebno, ali išli smo i na taj njihov poznati toran ispred kojega su se ljudi mačevali, plesali s tim mačevima, kopljima i rezali bambuse. Zanimljiva predstava za turiste u svakom slučaju. U tornju na vrhu imate i upate za Zagreb, odnosno udaljenost od Zagreba. Tako da se se i tamo fotkao i malo bacio pogled na cijeli sel. Stvarno, nevjerojatno koliki je grad, tek sam sa tornja shvatio koliko je to veliko. Mislim, ok, trebao sam shvatiti to po tome što smo se autobusom vozili iz našeg naslija do samog tornja, valjda jedno sati po vremena, ali dobro. Što se posla tiče, rekao nam je čovjek, ovaj naš vodič, da je minimalna plaća nekih 3000 eura odaka i da samo migranti rade za manje para. Na pola radnog vremena. Vjerojatno oni rade i struju, jer nekog drugog objašnjenja za ovakvo kabliranje nema, ali dobro kamere su svuda, pa čak i na parkinzima. Nema, ono, ne to, parkiraš se i odmah te snimi sa prednje i sa strane. A po shopping centrima hranu dostavljaju roboti a roboti i peru shopping centre preko noći, <laughs> kao iz nekih futurističkih filmova. Inače, kao poklon za dolazak smo dobili mali baterijski ventilator za staviti oko vrata zbog teviske vlažnosti, ali i kiše jer kiše pada u danu ukupno pola sata, ali po minutu navratima, znači 30 puta po minutu odaka. Nadao sam se da ćemo vidjeti tvornicu gdje se slapaju Samsungove uređe, ali od toga ništa, vidjeli smo zato njihov research and development center i to je bome ono naselje cijelo. Milijuni 695 tisuća metara kvadratnih, eto. Unutra žive ljudi,

jedu, treniraju, penju se po nekim umjetnim stijenama, plivaju u bazenu, imaju igrališta vani, ali ima tu i sam muzej kroz koji smo baš ono proletili. Nisam baš dala da se previše zadržavamo u njemu i vjerojatno da smo se ponašali kao djeca u tvornici igračaka, ali dobro, stvarno, ja on čeka sam svega vidio tu, ono od, od ne znam, starih televizora, povijesti televizora, pa do, ne znam, povijesti telekomunikacija, pa mobitela raznih, ono, kroz povijest. Mislim, ne znam koliko vas te stvari zanimaju, ali ja sam to sto u naj najmanju ruku odušljen na svakom sitnicom, pa evo vidio sam čak i moj prvi SGH 600. Mobitel, smartfon, nije smartfon, mobitel. Pa onda smo vidjeli prvi telefon s GPS-om, prvi web-enabled telefon, vakav, nakav, čudo. A onda su nas odveli u neku njihovu pametnu kuću gdje je baš sve pametno osim prezentacije gdje je Koreka pokušava na lošem engleskom reći Bixby da spusti roletne, pa je to malo smiješno bilo, nije bitno. Doduše više sam ostao fasciniran kad je Bixby stvarno shvatio što je ona htjela reći. A onda pametni hladnjak s kamerama iznutra, znam da, ok, toga svega možete vidjeti i kod nas i m, sve to stoji, ali gdje će to sve vidjeti na kupu? Nikdje. I ne samo to, ima i pametni šporet, pazi, šporet, brate miliš, pored koji zna sam koliko treba dugo kuhat neku tjesteninu, šta znam ili nešto. I pipa pametna kod natuče vodu. Ma cirkus. Da imam para, točno bih uzeo sve to, i onda mijenjalo svake dvije godine jer kad mi crkne bilo koje tih uređaja, čisto sam da bi neke od naših vodolnih i električara znao skupo popraviti tu pipu, ali dobro. Tako, malo su igrali i na emocije i pokazali kako tehnologija može pomoći slabovidnim ljudima da čitaju i vide neke stvari koje inače ne mogu vidjeti. Super da paći, to toplo pozdravam, ali rekli su nam i kako kogod radi u tom Research and Development centru može predložiti neku ideju i ostaviti potpuno svoj posao. Pa sad ovo, ne samo što ostaviti posao, nego posjeti se toj ideji, ako se ona pokaže kao dobra, može raditi na njoj, ne znam, par godina. I dok ga njegov posao čeka. Ne samo to, ako se ta ideja ne implementira u neki Samsungov uređaj, onda čak mogu oni otvoriti firmu i probati uspjeti sa tim nečim što su oni osmislili, a ako ne uspiju s tim, idući ih valja 10 godina i čeka isto radno mjesto. Evo, ne znam, evo kod se taki posao čuje jedno za dobre konobare. Naravno, svemu dobrom dođe kraj, pa se tako i naš kraj približio s konačnom globalnom prezentacijom novih uređaja. Na svega desetak metara od mene stoji glavni baja u selu, TM Roh i dok se on naslikava pokraj mene, ljudi mahnito tipkaju i prenose doživljaje. Neki čak uređuju vide koje treba objaviti na YouTube da ne izgube poglede kao ja, na primjer. Cirkus. Sjedi se na taburema, takav je valja džir. Nema nekih vele poklončića na kraju kao tipa, evo ti baš izvoli novi flip, ti izvoli novi fold, ali dobro, bilo je izlužbeni kasnije u tom nekom poslovnom prostoru gdje je bila navala na njih, kao na vruće kiflice. To je inače i naš crime scene, kako bi se reklo večeri, gdje dolazim fotkat uređaj sa foldom 4, čisto da malo bacim koji i tako odlazim ja na neki drugi dio, na reći, drugi stol di su satovi i tableti, a za mnom cijela četa čaka. Njih šest muški sa ko me hvata za ruku i vuče da sam ukro Fold 5. Žao mi da nisam imao nekog GoPro kameru, <laughs> zakljen na čelo, valjda da snimite izraze lica, da cijele čete kad sam izodio iz džepa i pokazuje da je to moj Fold 4. Jedna mi se ispričavala valjda 12 minuta i ponudila mi još razne usluge, isprike koje sam kulturno odbio. Logična je to zabona i stresan je posao jer svi više manje, teh novinari i tamo mahom ekipa koriste Samsungove smartfone pa je teško razlikovati koji koji kad su tako slični. Istina bilo je i influencera koji se fotkali s iphone ali to je bilo i očekivati jer su ipak oni influenceri pa smijem. Ne znam kako se vama sve to činilo ali ja sam u najmanju ruku oduševljen. Zahvalan al baš svima koji su mi ovo omogućili. Posebno vama koji ovo gledate, jer bez vas me Samsung nikad ne bi tako ugostio. Ali, naravno, hvala i Samsungu i cijeloj ekipi, pogotovo Marijani ona nas je dadiljela i stresirala se za nas dok smo mi kao djeca lutali okolo i budili se kad smo htjeli, a ne kad smo trebali. I tako mi je drago da sam bio okružen dobrim ljudima. Evo, proveo sam baš dosta vremena s pecom koji mi je uvijek, ma ne, od njega čujem uvijek koji je pametno, tako mi je dragli. S Tonijem koji je ok, i on je puno stariji od mene, ali mi ono dođe ko školski prijatelj. A s Krunom s njima se vidim relativno često, tako da mi nisu previše falili, ali svejedno baš mi je drago da su bili i oni. I naravno ostatak ekipe. Narednih devet dana sam proveo na Siciliji, u malo intimnijem društvu, pa neće biti baš vlogova, s Foldom 5, ali svejedno stiže jedna fina galerija fotografija i videa. I naravno sumo doma s Foldom 5, tako da se preplate na ovaj kanal ako već niste. I eto, toliko od me danas i vidimo sljedeći put, ili ne vidimo koji je ovaj put, a?